U Sisačko-moslavačkoj kronici ovoga tjedna donosimo Most gromova, tema sastanka župana Ive Žinića i direktora Hrvatskih cesta. Kutinski gradonačelnik primio Denisa Bogdana. Otpis nenaplaćenih potraživanja u gradu Sisku. Most gromova uz već uvedena ograničenja siguran je za odvijanje prometa, a uskoro kreće i njegova sanacija. Osnovni je to zaključak sastanka Sisačko-moslavačkog župana sa suradnicima i direktora Hrvatskih cesta održanog u sjedištu Sisačko-moslavačke županije na inicijativu saborske zastupnice HDZ-a iz 6. izborne jedinice Željke Josić. Danas, ovog trena, stanje mosta nije ništa alarmantnije nego je bilo prije 2 ili 3 godine. Tako da naši sugrađani mogu biti mirni što se tiče sigurnosti prometa. A ja sam zadovoljan osobno što će njegova sanacija krenuti jako brzo, dakle već u lipnju mjeseca, možda i ranije, ukoliko se ostvare određeni uvjeti i prije toga, dakle u natječaju dobijemo izvođača. Kada se govori o ulaganju u državne ceste, Sisačko-moslavačka županija dobit će u narednom razdoblju tretman kakav zaslužuje, najavljuje čelnik Hrvatskih cesta. Prije svega se to odnosi na održavanje ceste koja je prebačena u rang državne ceste tijekom prošle godine, dakle državne ceste 232 od Siska do Jasenovca, koju moramo dovesti u pristojno stanje za prometovanje ljudi. I ono što je naš najveći problem u ovom trenutku oko koga je zapravo, zbog čega je najviše iniciran ovaj sastanak, to je sanacija mosta Most Gromova, koja će u sljedećih mjesec dana krenuti u javni natječaj ugovaranja radova i očekujemo, dakle, nakon procedure javnog natječaja da ćemo do lipnja mjeseca imati izvođača radova. Procjenjuje se kako bi sanacija Mosta Gromova mogla koštati 15 milijuna kuna. Uglavnom, ono što je najvažnije da su sredstva za sanaciju mosta osigurana i da će to krenuti u što je kraćem mogućem roku. Dodatna ograničenja u prometovanju mostom očekuju se tek s početkom radova koji će se odvijeti na samoj konstrukciji, no potpunog zatvaranja mosta za promet, kaže Škorić, neće biti. Razgovaralo se među ostalim i o novom mostu preko Odre, čiju bi izgradnju preuzele Hrvatske ceste. Odlukom Sisačkog gradskog vijeća izmijenjena je odluka o sufinanciranju troškova javnog prijevoza za određene kategorije građana. Umjesto vožnje po cijeni od 3 kune autobusima autoprometa na području grada, osobe starije od 65 godina bez prihoda, nezaposleni te korisnici prava na zajamčenu minimalnu naknadu, doplatak za pomoć i njegu kao i osobnu invalidninu, imat će pravo na 40 besplatnih vožnji tijekom mjeseca u jednom smjeru. Umirovljenici i osobe s invaliditetom i dalje imaju pravo na prijevoz u javnom prometu na području grada po cijeni od 3 kune za vožnju u jednom smjeru. Sporazum kojim se utvrđuju materijalna prava radnika došao je nakon godina razumijevanja za konsolidiranje proračuna koje su imali djelatnici gradskih ustanova i gradske uprave, ističe sisačka gradonačelnica. I budući da je prošla godina završena sa pozitivnim rezultatima, stvoreni su uvjeti da polako počnemo dizati standard zaposlenicima u gradskim ustanovama i u gradskoj upravi. Potpisujemo sporazum koji djelatnicima jamči sljedeće 4 godine uskrsnicu i božićnicu i ujedno ujednačavamo koeficijente među ustanovama na način da smo unutar pojedine grupe išli ujednačavati sa najvišim koeficijentom u toj grupi. Većina zaposlenika gradskih ustanova već u travnju može očekivati i veće plaće, budući da sporazum na snagu stupa 1. ožujka. Porast se dakle nalazi u rasponu od recimo 0,8% koliko je u muzeju do 3,5% koliko je u dječjem vrtiću Sisak Novi. Uspjeli smo se usaglasiti i sa radničkim vijećem, kod nas je radničko vijeće, i sa sindikatima i posebno mi je drago da je dječji vrt Sisak Novi i Sisak Stari. Konačno imamo nekakvu zajedničku listu koeficijenata da ne možemo da preko mosta pređeš pa plaća nečija veća 800 kuna ili 600 kuna manja,
Dakle, konačno imamo jednu zajedničku priču. Mislim da je ovo ipak pokrenulo puno bolje razmišljanje, puno više nekakvih sigurnih situacija u kojoj se sada svi nalazimo, naravno naših materijalnih prava koje se tiču nas svih, izjednačavanja koeficijenata koje smo tražili tijekom svih ovih proteklih godina i što smo naravno i konačno evo uspjeli i dogovoriti. Vjerujem da je ovo danas vrlo dobar pokazatelj što se dešava kada predstavnici radnika rade svoj posao i imaju interes radnika na prvom mjestu, a ne neke druge motive. Budući da smo ovaj sporazum postigli u zaista kratkom roku. Sredstva za povećanje plaća te isplatu božićnica i uskrsnica osigurana su u gradskom proračunu te neće biti potreban rebalans. Idući tjedan očekuje se i susret s regionalnim sindikalnim povjerenikom za gradska trgovačka društva, gdje pregovori ne teku lako i gdje se, kaže gradonačelnica, sindikati bave politikom. Gradonačelnik Kutine Andrija Rudić primio je najboljeg učenika Kutinske tehničke škole Denisa Bogdana, koji je ujedno i predsjednik vijeća učenika, te njegovu profesoricu hrvatskog jezika Mirjanu Pavasović. Učenik sam 4. razreda tehničke škole u Kutini. Što se tiče mog početka u baš tehničku školu, nekako su me uvijek privlačile ove prirodne znanosti, posebno matematika, pa eto zato sam odlučio u tehničku školu. Predstavljam Denisa Bogdana, učenika tehničke škole Kutini, najboljeg učenika u nekoliko generacija. I danas smo ovdje da bi Denis na neki način bio nagrađen za svoj trud i rad kroz ove 4 godine. Mislim da je ovo dvostruko dobar primjer. Jedan primjer da grad Kutina želi potaknuti nekoga ko je zaista dobar učenik, ko pokazuje iznad prosječne rezultate. Dvostruko dobar primjer i zbog toga što se oko njega zauzimaju i profesori koji rade u toj tehničkoj školi, odnosno srednjoj školi, i to bi trebao biti model uvijek da kada prepoznamo talent, treba ga poticati. No, ovaj prijem ima još i veći značaj, jer pokazuje da se i djeca romske nacionalnosti sve više odlučuju za srednjoškolsko obrazovanje. U prilog tome ide i brojka od 50 učenika romske nacionalnosti u toj školi ove godine. Denis je pripadnik romske nacionalne manjine i može zaista biti dobar primjer svim mladima u romskoj zajednici. I drago mi je da, kao što i Denis rekao, da se sve više mladih upisuje romske nacionalnosti, upisuje u srednju školu, znači želi napredovati, želi učiti. Inače, Denis koji pohađa strojarski smjer želi ići i na studij, i to strojarstva, a u tome će mu nastojati pomoći i grad. Za ovu prigodu, zbog svih uspjeha i volonterskog rada u zajednici, Denisu je darovano i prijenosno računalo s pripadajućom opremom, kako bi mu se još više olakšao rad. Ukupno 37,7 milijuna kuna koliko je otpisano nenaplaćenih gradskih potraživanja nije mali novac, upozoravaju sisački gradski vijećnici. Ko je kriv za tu zastaru? Neki građani danas za 100 kuna dolazi im ovrha, a ovdje su par stotine tisuća ili desetaka tisuća kuna, pa je došlo do zastare i otpisa. Radi se jednostavno o tome da je do sada postojao nepostojeći sustav kontrole i adekvatne i pravovremene reakcije na potraživanja grada. Bilo najčešće prema pravnim, što se tiče fizičkih, tu su manje cifre. I da smo mi prvi put, dakle, u povijesti grada Siska donijeli odluku da konačno uvedemo tu red. Formirali smo povjerenstvo koje je na tome duže vremena radilo i koje je, dakle, sva potraživanja od 97. do 2014. pregledala. Najviše je nenaplaćenih potraživanja za komunalnu naknadu za pravne osobe 28,4 milijuna kuna. Od tog iznosa najveći dio, gotovo 25 milijuna kuna, odnosi se na komunalne naknade Željezare Sisak, koja je brisana iz registra 2007.
Jednostavno zatvarale su se oči prema nečemu što se znalo da se mora donijeti i nikakav sustav, niti kontrola, niti odgovornost za to nije postojalo. Brisanjem nenaplaćenih potraživanja iz knjigovodstvene evidencije grada Siska, baza podataka će se uskladiti s realnim stanjem.